Pa ne znam koliko vi znate. Da bi znao, da li znam više od vas. Pa ono što ja znam, to da očekujem da se još ova dva dana sastanu te predsjedništva i klubovi. Koji? S kojima još uvijek razgovaramo. A to su s kojima još osnovne? Pa razgovaramo sa brojnim klubovima. Razgovaramo sa svima. Pa razgovaramo čak i sa onima za koje, za koje znamo da, neć, da će biti protiv, kao pa što evo, je SDP. Pa evo, sve mi gospođa Pa ja sam razgovarao sa gospođom Mrak-Taritaš, ali ako mogu da mi dopadate u riječ, onda vam neću nikad duže do kraja. Dakle, razgovarao sam u nekoliko narata sa gospođom Mrak-Taritaš. Nekoliko narata. I mislim da ti razgovori još nisu čak niti dovršeni sa, sa gospođom Mrak-Taritaš. A kao što ste već i čuli, sutra je sjednica Domovinskog pokreta. Očekujemo da nam socijaldemokrati iznesu konačan stav. Prema tome, ovisi o njihovom konačnom stavu, da li ćemo imati dvotrećinsku većinu u Saboru ili neće. Kada bi oni donijeli odluku kakvu mi očekujemo, onda bi značajno premašili broj potrebnih ruku u Hrvatskom saboru. Ono što je važno nama u vladajućoj većini, pogotovo nama u HDZ-u, da sad je više nego jasno da nema govora o neustavnosti. Ono o čemu mi od prvog dana govorimo, dakle nema o tome govora. Jučer je Ustavni sud na svojim stranicama objavio svoje priopćenje, odnosno odgovor gospodinu Domagu Hajdukoviću, u kojemu je odgovor jasno naznačio što Ustavni sud radi kad uoči pojavu neustavnosti. O tome izvješćuje Sabor, a to se izvješće usvaja na sjednici. I onda je u odgovoru predsjednika Ustavnog suda rečeno kako nije uopće zakazana takva sjednica, što jasno onda se podrazumijeva kako Ustavni sud nije utvrdio nikakvu pojavu neustavnosti, zbog čega bi sazvao sjednicu Ustavnog suda i zbog čega bi onda podnio izvješće Ustavnom sudu. Ovdje je sada isključivo sadržaj u pitanju. Meritum, jesi li za pomoć Ukrajini ili nisi? To je za pomoć Ukrajini u vidu vojne misije koju je utvrdila Europska unija i što mi očekujemo da ćemo potvrditi. Možemo da se stvar malo prije su socijaldemokrati imali konferenciju za medije, oni su jučer imali sjednicu u predsjedništvu stranke i odlučili su da javnosti neće reći do petka kako će glasati, jer su možda vama javili kako će glasati, mislite li da će vama reći, pa ja ili ćete saznati to i vi isto tek u petak? Pa ja očekujem da će mi socijaldemokrati, kada to oni ocijene, da će nama svakako to, tu svoju odluku priopćiti. Do tada je na njima, oni su najjači oporbeni klub u Saboru i na njima je da to prenesu i nama, a ja se nadam i medijima prije samog glasovanja. Mnogi zastupnici su spomenuli kako su ih zapravo pritiskali, da su neki drugi pritiskali, da kako to, na koji način ste pokušali dobiti glas? Jeste li pritiskali koje glas? Znate, takva pitanja neodređena, onda je implicirao da mi doista nešto radimo skrivečki. Toga nema. Nema, toga nema. Vi ste me malo prije pitali za centar i glas. Ja sam vam jasno govorio s kim sam razgovarao i u koliko navrata. Ja isključivo razgovaram sa predstavnicima klubova. Predstavnicima klubova razgovaram. Na taj način priupitam ih o tom njihovom stavu prema ovoj odluci. Kako će se oni postaviti, to je isključivo na njima. Nema tu nikakvog drugog načina, niti pokušaja, niti na bilo koji način da bi nekome pristupali na način da im se nešto izvlači iz konteksta njihovih klubova u kojima oni djeluju. To je na njima. Svatko ovdje ima vlastitu odgovornost i svaki klub, svaka stranka i svaki zastupnik. To je na nama. Ja sam to već puno puta rekao da je Ustav rekao saborskim zastupnicima, sad je na vama, kad nije data prethodna suglasnost
na vladinu odluku, onda više mi tu nemamo isprike, a ja ne bi, ja bih ovako ili onako, ne, sad je na nama da u petak kažemo što ćemo sa tom odlukom. I u ovom smislu želim pohvaliti upravo način na koji to IDS napravio. IDS je ne čekajući, ne zbrajajući, ne oduzimajući, ne znajući koliko će biti ruku, iznio jasno svoj stav o tome. I prema tome, to je stav koji cijeni i ne je odgovor. Međutim, trebate stati iza tog odgovora, ne se skrivati iza tobožnje neustavnosti ili zbog toga što nešto nije prema stavu onih koji se protive toj odluci u skladu sa zakonom i ustavom. Ovdje ništa, ovdje sve čisto, sve u skladu sa ustavom, sve u skladu sa dugogodišnjom 27 godina od kada smo promijenili ustav i ovakva praksa, sve je prema toj praksi na isti način napravljeno. Jedina razlika što ovaj put nemamo prethodne suglasnosti predsjednika države. A drugo je sve isto. E sad kada te prethodne suglasnosti nemamo, onda su zastupnici ti, rekao sam, hik rodus, hik sad, tu je prigoda, sada skoči. Ne sutra, ne presutra, u petak. Za slučaj da ne postignete da tu dvotrećinsku većinu, je li opcija odgoda glasovanja komisije? Pa ja se nadam, evo, da ćemo do petka dobiti odgovore svih klubova koji su, imaju svoje sjednice, svojih tijela, bilo stranačkih, bilo sjednice klubova, i da će nas o tome izvijestiti. Mi o odgodi nismo razmišljali. Znači, definitivno se glasova u petak bez obzira na broj? Petak je najava glasovanja i ne vidim što bi se bitno promijenilo. Ako se nije bilo dovoljno 15 dana od kad smo raspravljali, ne mislim da bi se bitno kakva promjena dogodila za idući mjesec dana. Molim vas jedno pitanje, bili ste malo prije barem djelomično na sjednici odbora za graditeljstvo. 12 konstrukcijskih obnova završeno 2 godine od potresa i u isto vrijeme ministar Paladina kaže podnostavit će se procedura za one koji žele odustati od obnove u državnoj režiji i okrenuti se financijskoj naknadi. Je li to vama prihvatljiv rezultat i je li ovo na neki način kapitulacija države u pokušaju da provodi obnovu suprotno preporuci struke? Pa da, nisam bio do kraja, jer sam imao druge obveze, nisam bio do kraja i još i uvijek traje, čini mi se, sama tematska sjednica odbora. Da, u dijelu konstrukcijske obnove trebali smo napraviti više, to uopće ne dvojimo i to jasno govorimo, ali mislim da je napravljeno jako puno drugih aktivnosti o kojima uredno potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja, gospodin Tomo Medved, izvještava. Gotovo 4000 obiteljskih kuća je obnovljeno, više ili manje, zato je uloženo gotovo 140 milijuna kuna. Brojni su stradalnici već u svojim kućama koje su obnovljene. No, kako bi ubrzali upravo tu konstrukcijsku obnovu, razmišlja se da se intervenira na način da se ili kroz pravilnik ili kroz zakon ubrza dodatno taj dio. Ono što je još vrlo važno i što možda prolazi ispod radara, to je da je strahovito ubrzana obnova koja se financira iz Fonda solidarnosti, a znate da su to gotovo 8 milijardi kuna koliko je iz Europskog fonda proslijeđeno Hrvatskoj, i da mi do kraja, dakle do lipnja iduće godine, a izvještajno razdoblje učinjeno je kraj iduće godine, mi smo uvjereni da ćemo u cijelosti ta sredstva utrošiti. Ono što sam također čuo da je tajnik središnjeg državnog ureda za obnovu rekao da će u roku 2 godine biti, prema onome kako oni vide, u potpunosti završena obnova. Prema tome je jasno da ima određenih nedorečenosti i da je na nama da još na vladi, prije svega i na ministarstvu i na fondu i na državnom uredu da obnovi, da ubrza obnovu, pogotovo u segmentu koji se odnosi na izgradnju, odnosno na konstrukcijsku obnovu. Jeste gledali utakmicu, mogli vatreni pogledovcu? Ima li koji Hrvat koji se noć nije bio kraj televizora gleda utakmicu? Ja mi za toga nema. Da. I ja čestitam našim reprezentativcima, cijelom stručnom stožeru, izborniku na vrhunskom rezultatu. Sigurno da bi bio danas sretniji da smo degramo u nedjelju umjesto u subotu, ali ovo je ogroman uspjeh i čestitam. I ja sam odmah i rekao glavu gore,
da nam je neko rekao da ćemo biti tu gdje jesmo, kad smo krenuli u Katar, bili bi presretni. Prema tome, vjerujem u naše igrače, u našu reprezentaciju i vjerujem da ćemo u subotu ponoviti uspjeh iz Francuske 1998. godine, a to je za ovakvu jednu malu državu fenomenalan uspjeh. Idete na doček? U ponedjeljak. Ne. Vidjet ćemo, da, ću svakako na doček, to da. Ali nisam sigurno da je doček u nedjelju. Ne, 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 ne. Okay, ajmo. Da, zato ste me iznenadili, evo nisam to još uhvatio. Dobro, hvala.